Prvi den si nastao van dvorane za vježbanje i pokrenuo lavinu obožavatelja diljem svijeta. Kombinacija svih vrsta plesova poput breakdansa, hip-hopa i urbanog plesa, a baš po tim pokretima je poznat maleni, ali uspješni plesni studio 3V. Ja sam počela plesati dok sam bila mala i se u Dubrovniku i nije bilo mogućnosti za plesače, odnosno sam plesala po razredima na ulici i onda sam upisala fakultet. Kroz fakultet ja sam se plesno obrazovala, išla sam na radne radionice. Trenutak kad sam se vratila u Dubrovnik, scena plesna je bila jednaka. Dakle, nigdje se nije imalo plesati, to je bio osnovni razlog. Idem pružiti ljudima koji vole plesati ono što ja nisam imala. Tako biti došla ideja ovoga kluba. Klub je osnovan prije 5 godina i od tada bilježi samo uspjehe. U najljepšem sjećanju im je svakako ostala pobjeda u Zagrebu na državnom natjecanju Dancing Steps, na kojem su sudjelovale sve dobne skupine od predškolaca do najstarijih, gdje su osvojili 5 prvih mjesta u kategorijama breakdansa i street styla. Upravo možda iz razloga jer ne toliko što smo ostali prvaci, već to što je išao cijeli klub i tu je bilo ono neko obiteljsko druženje, jako smo se svi zbližili i sam put do tamo je bilo najljepši dio natjecanja. Mi smo osvojili breakdance senior i juniori prvo mjesto i street dance senior i juniori i djeca. Iako su prvi plesni koraci bili sramežljivi, baš oni su ih doveli do mnogih postignuća. Surađuju s engleskom umjetničkom organizacijom Auta Place, a dovode često i priznate plesače iz ostatka Hrvatske koji vode plesne radionice. Surađivali smo s engleskom umjetničkom organizacijom Out Place, gdje smo prije 2 godine na sred Londona na video wallu su se iznosili izravno naši treninzi. U plesnom studiju dominira ženska populacija, ali dodatnu notu živosti daje i muška skupina koja izvodi breakdance pokrete pod vodstvom Luja Jurišića. B-bojevi, kako se često vole nazivati, svoju slavu su stekli izvođenjem hip-hop pokreta, pokretima atletskih i gimnastičarskih disciplina te kung fu disciplina. Uz napone treninge i veliku upornost, ovaj dio ekipe 3V-a svojim efektnim nastupima oduševljava brojnu publiku. Ovdje u biti prvenstveno ono da se ljudi osjećaju kako treba dok plešu, da se osjećaju sretni. Vođeni filozofijom svoga imena 3V, Valeo Valui Valitudes, što znači budi jak, snažan i budi dobro, ova mala plesna skupina iz Dubrovnika svojim radom i ustrajnošću nastavlja pokoravati veliku svjetsku scenu.